Dobar dan, evo, ja sam Alen Udovič, direktor Goranskog sportskog centra zadnjih 5 godina, koji upravlja sa, naravno, cijelim društvom. Goranski sportski centar je tvrtka u tropartitnom vlasništvu, od koju, znači imamo tri vlasnika, od kojih je županija Primorsko-Goranska većinski vlasnik sa 76% udjela. Tvrtka upravlja sa dvije poslovne jedinice. Jedna poslovna jedinica je regionalni sportsko rekreacijsko i turistički centar Platak, a druga poslovna jedinica su Delnice. Pa Platak je nekada izgledao dosta drugačije nego što izgleda danas, zato što je bio orijentiran samo na zimu. Znači, kada gledamo period prije 90. godina, Platak se razvijao isključivo u ovom zimskom dijelu. Od 2014. od kada je županija Primorsko-Goranska krenula sa ulaganjima u Platak, krenulo se i u razvoj ljetnog dijela sadržaja i pokretanju ljetne sezone na Platku. U tome se do danas u potpunosti uspjelo. U prilog tome nam govore i brojke o posjetiteljima i zadovoljstvu korisnika koji dolaze na Platak. Jedna od prvih stvari koja je napravljena da bi se Platak etablirao kao zanimljivo izletište u ljeti i u zimi, bila je prilazna cesta do Platka i parkiralište na Platku. Dakle, do 2015. godine na Platku nije postojalo asfaltirano parkiralište i prilaz je bio, znači ova cesta koja ide od stare ceste Rijeka Zavi prema Platku, nije bila u ovako dobrom stanju kao što je to danas. Danas je to jedna izuzetno pristupačna i moderna prometnica, nekad je to izgledalo dosta drugačije. Evo, županija Primorsko-Goranska je iznašla sredstva i volje da uloži u Platak i zato smo danas ovdje gdje jesmo. Kada su se ti nekakvi bazični preduvjeti stvorili, onda se krenulo sa sportskim sadržajima, znači mi imamo ovdje košarkaško igralište, nogometno igralište, cageball, badminton, odbojku na pjesku, imamo trim stazu na Platku, imamo grill zonu, imamo piknik zonu, imamo disc golf, imamo jako, jako puno kilometara biciklističkih staza na Platku, imamo nekoliko pješačkih staza na Platku i ono što je jako zanimljivo, to su isto tako vrhovi planina koji okružuju Platak, znači tu u blizini imamo Prisnjak, Snježnik, Crni vrh, Planinu, Guslicu, Haklić, znači Platak je jedno iznimno odredište za planinare, zato što je automobilom dostupno, imate infrastrukturu, a kasnije se krećete po prirodi onako kako vas to interesira. Kada govorimo o zimskom dijelu sezone, tu moram naglasiti da smo, znači, od ulaska županije sa ulaganjima u Platak osposobili sve žičare koje imamo na raspolaganju na Platku, to su žičara Radeševo, žičara Primeniš i žičara Tešnje, te smo preuzeli pokretnu traku Radeševo i postavili dvije nove pokretne trake, Pribeniš i Baby Lift. Eto, imamo staze koje su za početnike, to je znači Baby Lift sa jednom dugom pokretnom trakom od 200 metara koja služi u korist recimo nekih mališana i oni koji rade prve skijaške korake, do skijaških staza Radeševo 1 i Radeševo 2 koje su već za neke zahtjevnije korisnike. Platak je najveće skijalište u Hrvatskoj, veći smo od Sljemena i ukupno imamo nešto manje od 7 km staza. E sada, kako se Platak nalazi na poziciji na kojoj se nalazi, znači imamo pogled na more, znači da smo jako blizu mora, ne događa se takve zimske sezone jako često u povijesti, odnosno nedavno, sve do nedavno je to bilo tako, ali danas više nije. Zato smo se odlučili na jednu ogromnu kapitalnu investiciju ili veliku kapitalnu investiciju koju je u potpunosti financirala županija Primorsko-Goranska, a to je sustav za zasnježenje. Evo, u centralnom dijelu, ili ako možemo to reći u srcu i u mozgu tog sustava, se nalazimo danas, ovo je naša strojarnica, ali kako je mi zovemo kupaona, znači kroz koju se zapravo odvija cijeli proces upravljanja sa sustavom. Sam sustav se sastoji od akumulacijskog jezera, znači ove strojarnice i onda svih potrebnih instalacija po stazama, zajedno sa šahtama i sa topovima. Evo da, isto tako kako se Platak razvijao infrastrukturno i operativno, tako smo ga počeli razvijati i marketinški, u suradnji sa jednom marketinškom agencijom i uz odobrenje
Slovenije, županije Primorsko-Goranske, napravili smo i slogan Platka, a to je preko uživanja. Mislim da je slogan dosta ovako i intrigantan, ali isto tako da dosta pokazuje ono što je Platak, i to doista je jedno preko uživanja sa svim ovim sadržajima koji su na raspolaganju svim posjetiteljima.